Bio sam tu 1991. zapovjednik ešalona, podnio sam prijavak predsjedniku Tuđmanu. Bilo nas je iz svih krajeva lijepe naše Hrvatske i ponosne Bosne i Hercegovine. Mupovci i specijalci. Iz Kumrovca, Lučkog i Rakitja. Dragovoljci, zenge i gardisti. Tigrovi! Gromovi! Kune! Pauci! Zbor narodne garde i slavne gardijske brigade. Sokolovi! Pume! Vukovi! I mnoge druge postrojbe naše Hrvatske vojske. Bili smo prvi kad je trebalo. Na prvoj crti spremni do posljednjeg dana. Spremni umrijeti za domovinu. Za koju su mnogi dali svoje živote.